Dobrodošli nazad u Piramidu. Naši današnji gosti su Milijana Baletić 0780111021, Miljenko Dereta 0780111022 i Slobodan Reljić 0780111023. Sećate se sigurno, prošle nedelje u ovo vreme neki ljudi su glasali, neki to rade i sada. Odjeci tih izbora su svih ovih dana bili veoma više nego aktuelni. Gospodin Dereta nas uvodi u temu. Ukoliko u opštinama Voždovac i Zemun napravite koaliciju sa Srpskom naprednom strankom, morat ćete da tražite nove partnere na svim nivoima vlasti, uključujući i vladu Srbije. Poručio je prošle nedelje predsednik G17+ Mlađan Dinkić Demokratskoj stranci. I dok iz vladajuće koalicije poručuje da nema razloga za brigu, niti za bilo kakvu polemiku povodom ove izjave, sve su glasnije najava osnivanja potpuno nove stranke, na čemu radi Dinkić, a koje bi trebalo da ujedini partije sa lokalnog nivoa. Za to vreme analitičari pokušavaju da predvide kako će izgledati vlast u opštinama Voždovac i Zemun i da li će to uticati na stvaranje nove političke scene. Odlično u temu, gospodin Dereta ima potpuno podeljeno mišljenje. Misli da će vlada pasti, a nada se da neće. Zašto, gospodin Dereta? Pa više razloga. Jedan je naravno ovaj o kome govori gospodin Dinkić, a drugi je što je zakon o udruženjima ušao u skupštinsku proceduru i svaki put kad se to dogodi do sada vlada je padala. E sad ovaj put ja bih želeo da ona ostane, nek izglasaju ovaj zakon, pa onda nek rade posle šta god hoće. Mi bez toga ne možemo da radimo. Što se same pretnje ili najave gospodina Dinkića tiče, meni je to dosta smešno sve zajedno, zato što gospodin Dinkić ima biografiju u kojoj je oborio već nekoliko vlada, te on sasvim sigurno nije pouzdan partner i kogod ulazi sa njim u bilo koju vrstu saveza, očekuje da će u jednom trenutku onda se okrene protiv tog saveza. Mislim da je povod potpuno bezazlen, jer dve beogradske opštine i još jedna van Beograda nisu razlog za tu vrstu reakcije. To je pre svega, ja mislim, jedno testiranje da vidi kako će da reaguje Demokratska stranka, a od svega mi je najsmešnije što se on nudi da bude ujedinitelj regionalnih stranaka. Znate, ja mislim da regionalne stranke nastaju zato što žele da budu samostalne od neke centrale u Beogradu, žele da budu u Kragujevcu, već ne znam ja gde, a ne treba im neko ko će ih objedinjavati, jer mislim da njihove ambicije nisu na nacionalnom nivou, to je na nivou Republike, nego su pre svega vezane za lokalne zajednice. Hvala vam najlepše. Gospođa Baletić ima reč. Ja, gospodine Baletić, za ovu temu imam dva lična problema. Oba su organske prirode. Prvo, imam dugo pamćenje i kažu jako dobro. Dobro, to nije problem. A drugo, imam slab želudac. Znate, kada u jednoj zemlji u kojoj je potpuna okupacija medija i medijski mrak, gde je sve podvedeno pod interes određenih političkih struktura i kada se to sav taj mrak i diktat u medijima, gde se prikriva istina i opet iznosi laž, štapi šargarepa, u tako jednoj situaciji gde pravite javno mnjenje i narod držite u zabludu. Samo u takvoj situaciji vi možete obećati nekome 1000 evra, kazati da će biti godišnje 300.000 automobila u Zastavi proizvedeno, kada 50.000 radnika u Italiji, u 10 njihovih fabrika FIAT-a, ide na prinudni godišnji odmor i kada je svetska recesija i sve kuće, autokuće u svetu su propale i trebaju države da vide šta će sa njima. U takvom jednom medijskom mraku je moguće ovakva borba i to oni rade pred medijima i pred kamerama, a da pri tome nemaju nikakav osjećaj srama ili stida zbog svega onoga što su pregovorili, nadajući se da će, dajući nadu narodu, lažući ga puno preko medija, i dalje imati na svojoj strani. Hvala lepo. Mada se desila i ta kriza. Gospodin Reljić, izvolite. Izgleda ćemo se konačno večera svo troje oko nečega složiti, a to je gospodin Dinkić. Ali zaista je istina da kad gospodin Dinkić krene u neke od tih svojih rušilačkih operacija, one su se do sada uvijek završavale padom vlade. To može naići na, kako je rekao, na dobar prijem kod naših političara. Pošto naše vlasti ne pokazuju sposobnost da rešavaju probleme. One onda uvijek misle da je najbolje rešenje da se naprave novi izbori i onda da se napravi jedna jedna igra koja tako traje neko vreme, pošto ne daju hleba, onda daju narodu igara i onda misle da to može da se riješi izborima. Bojim se da je situacija danas mnogo ozbiljnija i bojim se da ispod te površine koja pluta u medijima i koja se svodi na te njihove rasprave, postoji jedan život koji je neuporedivo složeniji, neuporedivo komplikovaniji, postoji privreda koja je u polurasulu, postoji dug države, enormno raste, postoje problemi. Da, vreme je isteklo, jasno mi je. Hvala lepo, gospođo Baletić, hvala gospodin Dereta. U jednoj zemlji gde sve institucije sistema, a jedna zemlja bi demokratska trebala da se zasniva na podeli vlasti između zakonodavne, sudske i izvršne vlasti, da su one potpuno nezavisne i zasnovane na demokratskim principima, gde nad svim tim institucijama sistema rukovodi samo jedna ruka i podvodi pod svoju komandu da bi mogla što duže da produži svoju vlast, u takvoj jednoj zemlji oni mogu da vladaju dokle god hoće. Ja ću vam kazati samo jedan primjer šta znači sud. U svim tim institucijama, ako donese u Skupštini zakon, pa onda izvršna vlast treba da to sprovodi, a ako neko pogreši, sud je ta brana koja bi trebala brana da bude moralnosti, pravdi, pravičnosti i zakonu. Zamislite vi, kada neko krene da vas progoni u ovoj zemlji i da preti ačik, da mu se neko suprostavi, to je ova današnja vlast. Kada ja sam imala svoj lični slučaj, gde sud donese odluku ovakvu, zamislite, ljudi pravnici, akademici su šokirani, kažu ona ne može biti obeštećena za povredu časti i ugleda jer ona nema ugled. Zamislite kad su oni spremni da vas preko institucija sistema izopšte iz društva kao u srednjem veku. Znate ko se tada izopštavao iz društva? Prostitutke, kleptomani, manijaci, lažovi, lopovi, ubice. I onda kada sud i država stavi snagu, pečata na takvu odluku, onda znači da je za vama raspisana poternica. Čik da im se neko suprostavi i da kaže da ne mogu da rade što rade. Hvala lepo. Gospodin Dereta ima reč. Izvolite. Pa ne štiti samo sud, štiti javnost i trebalo bi da štite i mediji neku vrstu pravde i da budu nezavisni i da budu kritični prema toj ruci koju niste definisali koja je. Ja bih baš volao da znam koja je po vama ta ruka koja upravlja Srbijom. Odgovor, izvolite. Ruka koja u svojoj ruci drži sve poluge vlasti jeste ona koja je na vlasti. Valjda ne treba biti posebno pametan, gospodine Miljenko. Oni koji vladaju, čik neka im se suprostavi neko u medijima pa da iznese istinu, u sudu pa da presudi pravdu ili bilo gde drugo pa da vidimo kako će proći. Vreme, samo u toj koaliciji ima puno ruku. Ja samo želim da objasnim onima koji ne razumeju akcenat koji gospođa Milijana koristi izgovarajući moje ime. To je rezultat jednog razgovora koji smo imali u pripremi gde sam ja rekao da oni koji žele da me uvrede, misleći da sam Hrvat, ga akcentiraju tako kako ga ona akcentira. Ne možete da me uvredite. Ja svoje ime, nemate više pravo na repliku, ja svoje ime nosim s ponosom i... Ne, molim vas. Dakle, ja svoje ime nosim s ponosom i ne možete da me uvredite, gospođo Milijana. Ponavljam, dakle, da i javnost i mediji su neko ko treba također da štiti zakonitost. I kad već govorimo o ovim izborima i o tim lokalnim, ja mislim da je jedino važno da se na lokalnom nivou formira vlast koja će biti efikasna. Da će se ona zvati Narodna stranka ili će se zvati Demokratska stranka, kakav će oni dogovor oko toga postići, mene zapravo ne interesuje. Ako je taj dogovor rezultira sa efikasnom vlašću u Zemunu i na Voždovcu. Hvala najlepše. Gospođa Baletić tražila reč. Gospodine Miljenko... Ali da se vratimo na temu. Nećemo da pričamo o ličnim imenima i o ličnim... Morat ću ovo da kažem. Što se tiče vašeg imena, ja mislim da vi imate jedno lepo, izvorno i narodno ime. I da nemate razloga da se stidite svog imena. A onog trenutka kada se budete stideli svojih dela, tada će i vama biti bolje i ovaj narod će krenuti bolje. Vi ćete me tada poučiti na osnovu svog stida zbog vaših dela. I sad se vraćamo na temu. Da li su rezultati lokalnih izbora iznenadili gospodina Reljića, na primjer? Ja mislim da vlast na svakom nivou mora biti efikasna i to upravo i jeste problem trenutne vlasti. Zato je tako mali uzorak od 3 opštine u stvari poljuljao čitavu tu vlastnu infrastrukturu u ovoj državi i trenutno je bez obzira na to da li su u prednosti Dinkić ili SNS, mislim da je u trenutku su najveći problemi na DS-u, odnosno na toj koaliciji koju oni održavaju, i zato što je taj pridjev evropski na kom su oni dobili izbore, on je za ovih, koliko je to, 6-8 mjeseci dovoljno izbledio da se na tom očigledno više ne mogu dobijati izbori. I to je najvažnija poruka ovih izbora. I oni su pokazali još jednu stvar, vrlo mala izlaznost pokazuje da narod, demos, sve manje veruje u mogućnost da ljudi koji oni biraju rješavaju na razne probleme. To je najteža poruka ovih izbora. Hvala najlepše, i to je bio kraj naše četvrte teme o kojoj su govorili Milijana Baletić 0780-111-1021, Miljenko Dereta 0780-111-1022 i Slobodan Reljić 0780-111-1023. Posljednja tema nam dolazi iz sveta, vrlo je zanimljiva. Slobodan Reljić nas uvodi u sljedeću priču. Da li si ti potpisao ovaj ugovor? Zašto ga nisi potpisao? Zašto ne vidim tvoj potpis? Dođi ovamo i potpiši ga. Dođi kod mene. Ovaj ugovor ovde. Premijer Rusije Vladimir Putin tokom nenajavljene posete fabrici Basel Cement ovim rečima se obratio jednom od najbogatijih Rusa, milijarderu Olegu Deripaski. U ugovoru koji je Oleg čita stoji da istog dana mora da isplati sva zaostala dugovanja radnicima od oko $1.000.000 i da pokrene proizvodnju u fabrici koju kupi od države. Radnici njegove fabrike su danima pre ovoga štrajkovali tražići novac. Deripaska čita ugovor. Svi ćute, televizijske kamere snimaju, fotoreporteri slikaju. U takvoj situaciji teško da je mogao da uradi nešto drugo. A sada mi vrati...